Vrijeme je sad za jedan izazov u kojem ćemo saznati u kojim stvarima prednjači Ujak, a u kojima Neček. Evo, izvoli, Marko, jedna za tebe. Jedan samo. U svima, valjda. Evo, vidjet ćemo. Nikad ne znaš. Momci, jesmo li spremni? Jesmo. Tko je u ranijoj dobi počeo svirati? Ko je imao manje godina kad je počeo svirati? Ujak ili Neček? Svaka voda na svoj mlin teče. Ne, ali reci s koliko godina. Od kad zna za sebe. Od 3 godine, 2. A ne, onda je on. Da, to je to. A onda ništa. Tko više vježba sviranje? Ja isto mislim. Tko bolje komponira pjesme? To smo isto bili sigurni. Tko se više javlja ovom drugom? Znači, otkud idu pozivi prije? Je, je. Je, Ujak je ipak taj. Tko je bolji kuhar? Uopće. Tko je veći gurman? Pa ne bi rekao nikad, ne? Tko više kasni? Ja uopće ne kasnim. Ja isto uopće. Onda to ne rešim. Onda ne rešim. Ja ću uzeti. Ja ne kasnim, ja ne volim kad... Ko bolje vozi? A to ne znam. Pa pogledaj. Nije me vozio, ne mora, ajde, ja ću reći, ajde, Neček, makar ja mislim da sam dobar vozač. Onako, dobar, solidan. Mislim da ovo pitanje je jasno, ali ko ima više tetovaža? Jel kruška imaš ti uopće? Nijedno. Nijedno, dobro. I za kraj, ko više ljuti gospođu Krušlin, mamu, sestru? Ujak. Tu ne je. Jedan veliki pljesak za ove naše, zapravo za Ujka i za Nečeka.